Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Tu i tamo, poštovani gledalci, poneko naš, a svjetski vrati se nazad u domovinu. Ovo što ću vam sada ispričati i ono što ćete nakon najave vidjeti, nestvaran je onako prijedlog, mini scenariju za film o jednom nevjerovatnom Bosancu. Mladen Cvitanović iz Norveške vratio se u svoj rodni kraj, Golubinje, porodičnu kuću je obnovio u čast djedu koji je radio na željeznici. Mladen je kupio 2 lokomotive, nećete vjerovati, koje planira pretvoriti u restoran. Voz će nositi simbolično ime, Titov plavi voz. Mladen ne broji novce, ali cifra ide čak i do 2,5 miliona maraka. Sve što je zaradio uložio je u svoju Golubinju. Kupio je bukvalno onako čitavo cijelo selo, to podijelio ljudima da mogu da žive i hoće da napravi turističku atrakciju. Stare kuće je obnovio i dao tim komšijama na korištenje. Mladen otvara i Titov muzej u Golubinjama. Atrakcija su i Mladenovi oldtimeri kojih ima preko 30 i svi su u voznom stanju. Dakle, nevjerovatna priča. Bio je Mladen nepismen, pa je bio pokrajinski prvak u boksu u Norveškoj, pa je radio na brodogradilištu, pa je bio šef naftne platforme, bio je najmlađi američki vojnik na vijetnamskom ratištu. A sebi je kupio avion. Televizije nalazi se u Golubinjama, između Zenice i Žepča. Ovdje se nalazimo u nečemu što će biti najveći Titov muzej u Bosni i Hercegovini. Moj gost danas i osnivač ovog muzeja je gospodin Mladen Cvitanović, koji je iz Norveške, dakle norveški penzioner, došao u Bosnu i Hercegovinu da građanima i u čast svom djedu pokloni muzej, pokloni lokomotive, pokloni old-timere koje svi imaju priliku da vide. Mladene, vi ste mi kazali malo prije da ste sve ovo sami uradili i sve ste sami finansirali. I evo, za početak ću vas pitati, spomenula sam u najavi, koliko vam je ovo važno s obzirom da to radite u čast svom djedu? Pa ovo je jako važno, jako važno. Tito je bio mi htjeli ne htjeli. Nekoga voli, nekoga ne voli. Ja ga niti volim, niti mrzim. Ali Tito je jedan jako bitan dio naše povijesti. I sada želim da napravim jedan muzej od Josipa Broza Tita gdje će moći svi da dolaze omladina, ali sada mnogo više cijenu Titu nego što su cijenili unazad 10 godina. Sad vide da je ipak bilo bolje za vrijeme Tite. Tito je bio jako popularan. Tito je, u Norveškoj ne znaju šta je Jugoslavija, ali Tito svi znaju šta je Tito. Ja sam otišao, ja sam 54 godine živim u Norveškoj, nisam dolazio tu često, unazad nekih 7-8 godina počeo sam da dolazim i svidlo mi je se, kupio sam nazad kuću u kojoj sam se rodio, malo sam je vratio onako kako se sjećam da je bilo, zadovoljan sam u životu. Recite nam gdje ste nabavili sve ove eksponate? Nabavio sam to u Srbiji, u Hrvatskoj, ovdje po Bosni. Onda je Raja čula da ja kupujem, pa su mi došli sa ovim listama. Ali ja kupujem sve što kupim, mora imati porijeklo. Od koga sam kupio, šta. Jer onda bilo je dosta da su mi dolazili sa bistama i kad ja tražim njihovo ime, porijeklo, odu, neće više da... I koliko vam je vremena trebalo da sve ovo što je ovdje danas kupite? Ima nekih 7-8 godina kako sam počeo aktivno da sabira. Ovo su titne biste. Ovo imam nekih 25 bista, titini, mali bista i to ću postaviti na... Ovo je štafeta, ovo mi je najvrednije. Ovo je štafeta koja je išla kroz Bosnu i Hercegovinu. I za nju sam dao 17.000 eura, ja mislim. Ona je najskuplja, ali i najvrednija je. Priču nastavljamo ispred golubinskih vagona. Mladene, kako se rodila ideja da uopšte napravite ovdje željezničku stanicu? Pa ja sam imao tu ideju dosta godina. Moj pokojni djed je poginuo kao željezničar. Ja ga se ne sjećam, mom je ocu bilo samo 14 godina kada je to desilo, ali sve najbolje sam čuo o svom djedu. I onda sam se odlučio da napravim nešto u čast svog pokojnog djeda. Znači, ovi vagoni, ova željeznička stanica, to je u čast mog pokojnog djeda. Evo, nalazimo se unutar vagona. Prvo nam recite kako ste planirali da date ime ovom vozu. A ovo je plavi voz. Plavi voz kao što je bio u Josipa Broza Tita. Nalazimo se u drugom vagonu. Na moment mi se učinilo da je veći, međutim kažete da nije, samo je prostraniji. Može djelovati veći zato što sam skinuo krov pa sam stavio drveni krov i nema sad one pregrade, sad je čitav vagon, a u svakom vagonu ima po 50 sjedećih mjesta. Biće neki 100 mjesta u ova dva vagona. Imam neki plan. Neću otvorati oba vagona odjednoć. Kad se ovaj napuni do pola, onda ću otvoriti ovaj, tako da... A šta planirate ovdje da napravite? Pa, biće plavi voz. Ovdje će biti kompletno, znači, kao što je bilo u Titnom vlaku. Zanimljiva priča se krije iza vaših all-timera. Imate ih preko 30, ako sam dobra. 32. 32. I sve su evropljani. Sve su evropski. I svi su registrovani i svi su u voznom stanju. Zanimljiva je priča, meni lično bila i iza ovoga. Rekli ste mi da je ovo auto pogrešno napravljeno, da su samo 4 u svijetu ovakva. Napravljeni su, pošto ovdje ima 5 sjedala, a zaboravili su da stave prozor. I ja sam uspio doći do toga jednog. Dođu, sad meni kažu ima isti vakav, dođe, a ima prozor. Pa nije isti, nije. A ovo je jedan jedini registrovani u svijetu. To je Renault prima Quatre, 34. godište. A ovaj zeleni Opel, ako se ne varam? Opel Olympia, i to je isto jako, jako dobar auto. Njih ima neki 5-6 u svijetu. Tako da ovaj luđak došao do jednog. I koja je vrijednost vašeg tog voznog parka, ne znate? Meni su davali 300.000 € za ovog Renaulta, ali ne dolazi u obzir prodati. Malo prije sam vam rekla dok smo pričali da nekako više radite na promociji naših ovih ljepota i svega što možemo da ponudimo nego političari. A vi ste mi rekli da političari ne rade nikako. Ma političari rade, mislim to nije sad dobro da reknem, ali političari rade samo za sebe. Evo za kraj ovog našeg druženja, imate li neku poruku za mlade koji žele da odu iz Bosne i Hercegovine? Nemam poruke za one koji žele da odu. Treba ostati ovdje u Bosni, ovdje se treba boriti i ovdje ima mogućnost. Samo ne vidi ovdje raja šume od kletog drveta. Ima ovdje mogućnosti, ovdje se može živjeti. Jest sada teško, ali ako omladno ode, ko će se boriti protiv ovi lopova?